A odlasku ministra financija uoči neizvjesne jeseni i što možemo očekivati od novog ministra za RTL je govorio Marićev prethodnik. S Borisom Lalovcem razgovarao je Ilija Radić. Gospodine Lalovac, dobrodošli u program RTL-a. Hvala, lijep pozdrav. Poznati ste kao političar koji nije baš oštar u napadima na političke neistomišljenike ili suparnike. Je li vam osobno žao što Zdravko Marić odlazi kad već ne odlazi cijela vlada, što je zapravo ono što SDP i traži? Pa ja sam više puta govorio da sam možda malo subjektivan kad govorim o kolegi Mariću kao ministru financija i osobno mi je žao iz razloga zato što se radi o kvalitetnom ministru i kada vidite kada 25 ministara se promijeni, a nažalost zbog sumnji na neke druge radnje, kad imate jednog kvalitetnog ministra koji je ipak koliko toliko držao sve to nekako javne financije nekako na skupu, normalno da se pojavi nekakav žal da kvalitetni ljudi ne ostaju u vladi, nego da nažalost traže svoj posao na tržištu i da će se ponovo voditi neka negativna selekcija ministara, što je nažalost u hrvatskoj povijesti postalo učestalo. Je li negativna selekcija njegov predloženi zamjenik gospodin Primorac? Što mislite o njemu? Pa tek ćemo vidjeti. Voditi ministarstvo je izuzetno teško. Imate pritiske sa svih strana, pritiske sindikata, pritiske za povećanje rashodovne strane proračuna i to sigurno neće biti lako ni izdržati. Ono što je najbitnije da možete inteligentno komunicirati sa svima koji zapravo traže određeni dio novaca u proračunu, da ne ugrozite gospodarski rast, a s druge strane i da date određene povjerenje javnosti da držite sve pod kontrolom. I sami ste bili u poziciji ministra financija i sami znate o kojim pritiscima govorite, međutim ti pritisci u doba manje krize nisu toliko izraženi koliko sada u ovom trenutku. Je li ovo osobno gledano za Zdravka Marića bio najbolji trenutak da ode iz vlade, a za Marka Primorca najgori da preuzme stvari? Pa sigurno za njega je najbolji, zato što je on sada nekom vrhuncu svoje političke karijere i kažu uvijek oni koji se bave na financijskim tržištima prodaj kad ti najbolje ide. Jel? Međutim, sigurno za vladu nije dobar trenutak, zato što sve neke najave makroekonomskog okruženja nisu da će se stabilizirati situacija ni sa strane inflacije, najavljuje se recesija, brojni su pritisci i zahtjevi izvana. Što se tiče proračuna, tako da moram priznati da će to ovo biti stvarno jedno izazovno vrijeme za jednu osobu koja nema iskustva, kažem, odoljiti pod brojnim tim pritiscima. A i kolega Marić je imao određenu reputaciju u javnosti. Kada bi on nešto rekao, to je sigurno zvučalo da je to ozbiljno. A novi ministar tek treba se uhodati i za to mu sigurno treba vremena. Spomenuli ste tu omraženu riječ i u hrvatskom gospodarstvu i u svjetskim gospodarstvima, recesija, ali ta riječ se spominje sve više i dolazi iz usta i stranih analitičara, ali i hrvatskih analitičara. S druge strane, iz vlade kažu da se bespotrebno diže panika i da nije vrijeme za to. Je li ovo dizanje panike ili je recesija zaista neminovnost koja nas čeka u 2023. godini? Pa to nema veze sa panikom. Možda inflacija ima riječ, kada spominjete previše inflaciju, da ona ima psihološki učinak. Jel? Recesija nema takav psihološki. Dolazi neovisno o tome kako mi pričali. Znači, kako mi pričali. Inflacija može utjecati, recesija ne. Jer recesija je nešto što ako dolaze zbog povećanja kamatnih stopa, zbog usporavanja gospodarske aktivnosti, zbog toga što građani više ne mogu trošiti novac. A to je vrlo velika mogućnost s obzirom na inflaciju. Tako je. Zbog toga dolazi recesija, ne zbog širenja određenih vijesti. Pa u konačnici sam guverner je rekao da nas najvjerojatnije 2023. očekuje recesija i onda je puno teže, da ne kažem duplo teže, voditi javne financije nego kad je inflacija. Gledajte, kad je inflacija, imate... Puni se proračun. Kad je recesija, onda proračun ide nizbrdo, ide 10% niže. Kada je bila ona velika kriza 2008. godine, nama su prihodi u proračunu 10% pali. To je ogroman, ogroman novac i tada je izazovno zapravo voditi financije, a bez obzira kako vi teoretsko znanje imali, ja vjerujem da kolega Primorac ga ima, međutim, to je jednostavno pritisci od jutra od 7 na večer do 7, izuzetno teško. Međutim, ono što je bolje nego što je bilo 2008, ipak smo članica Europske unije, imamo pristup financijskim tržištima Europske unije, imamo, da nemojmo zaboraviti, da 4-5 milijardi EU fondova, ulazimo u euro, imamo, bez obzira na te pritiske, imamo i određene i povoljne integracijske čimbenike koji sigurno utječu na proračun. Tako da, bez obzira na nekakav strah, ja vjerujem da će se Hrvatska, isključivo što je integrirana
u Europsku uniju, da će se lakše izvući nego kada je bila kriza 2008. Nadajmo se da će se Hrvatska uspješno othrvati svim tim pritiscima pod vodstvom novog ministra financija i da će u 2023. godini situacija ipak biti bolja nego što se najavljuje. Gospodine Lalovac, hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama.